Biblija kaže da je vjera sredstvo, sve što je rođeno od Boga pobjeđuje svijet i ovo je sredstvo pobjede kojim pobjeđujemo svijet, naša vjera. Haleluja. Recite nekomu, naša vjera je sredstvo pobjede. Haleluja. Dobro je podsjetiti se zapravo na to. Znate, za mnoge ljude vjera je samo misaoni koncept, teološko razmišljanje, filozofska, zapravo neka dubina ili nešto slično tome. Međutim, Biblija kaže vjera je sredstvo pobjede kojim pobjeđujemo svijet. Haleluja. Postoje stvari u ovom svijetu koje se događaju, zapravo koje idu protiv tebe i protiv mene i Bog zapravo je odlučio dati nam nešto da možemo pobijediti. Haleluja. I to nešto jeste vjera. Vjerom pobjeđujemo smrt, haleluja, vjerom pobjeđujemo bolesti, vjerom pobjeđujemo slabosti, vjerom zapravo pobjeđujemo mnoge stvari koje dolaze na naš put. I ono što je predivna stvar jeste ovo, haleluja, vjera je jamstvo za ono čemu se nadamo, dokaz za stvarnosti koje ne vidimo. Vjerom doznajemo, haleluja, vjerom doznajemo, vjerom stječemo spoznaju. Bez vjere ne možeš imati spoznaju. Da bi mogao imati Božju spoznaju, onda zapravo moraš imati vjeru. Vjerom doznajemo da je svijet stvoren Božjom riječju i da je vidljivo stvoreno iz nevidljivog. Haleluja. Recite, vidljivo stvoreno iz nevidljivog. Haleluja. Znate, često razmišljamo da je Bog stvorio stvari iz ničega. Nije istina. Bog je stvorio stvari iz nevidljivog. Postoje stvari u nevidljivom. One su tebi sada nevidljive, ne vidiš ih. Ali je Bog planirao, zapravo Bog i želi za tvoj život. I ono što vjera čini, vjerom doznajemo zapravo što je Bog pripravio za nas, haleluja, da možemo ući u sve stvari koje Bog ima za nas. Ja sam zadnje 3 službe govorio zapravo o vjeri, odnosno o jednom terminu koji se spominje u Bibliji, prvo prorok Habakuk, a onda Pavao zapravo i pismo govori o tome, pravednik će živjeti po vjeri. Kaže u Hebrejima poslanici, ako otpadne, duša moja neće nalaziti zadovoljstva u njemu. Želiš li pružiti zadovoljstvo Bogu, onda zapravo trebaš imati vjeru. Jer bez vjere nemoguće je ugoditi Bogu. Hebrejima 11.6. Nemoguće. Bez vjere nemoguće je ugoditi Bogu. Naravno, ja nisam pisao Bibliju, ja samo navodim što piše u Bibliji. A ako Bog kaže da je nemoguće, onda je nemoguće. Bez vjere nemoguće je ugoditi Bogu. Vjera mora biti prije svega, vjera jeste u temelju svega. Naravno, hvala Bogu i za dobra djela, hvala Bogu i za ljubav, hvala Bogu i za sve druge stvari zapravo koje nam Bog daje. Ali u temelju zapravo našeg spasenja, u temelju odnosa s Bogom, u temelju otkrivenja i svega zapravo jeste vjera. Haleluja. Gdje odpočinjemo? U vjeri. I Biblija kaže pravednik će živjeti po vjeri. Tko je pravednik? Haleluja. Pravednik je svaka osoba koja je prihvatila Isusovu žrtvu. Haleluja. I Isusa kao gospodina u svoj život. Njega koji ne učini grijeha. Bog umjesto nas učini grijehom da mi u njemu postanemo pravednost Božja. Haleluja. Ovo, znate, ide daleko iza razmišljanja nekih ljudi. Daleko iza razmišljanja. Da mi u njemu postanemo što? Pravednost Božja. Haleluja. Da mi u njemu postanemo pravednost Božja. Ne kaže opravdani griješnici. Koncept mnogih ljudi jeste u Isusu postajemo opravdani griješnici. Ne, nego Biblija kaže pravednost Božja. Haleluja. Što je više zapravo nego opravdani griješnik. I to opravdani griješnik stoji, ja ne govorim protiv toga, ne morate krivo razumjeti. Ali dok god ti imaš svjesnost da si opravdani griješnik, u tebi još uvijek može raditi zapravo osuda, grižnja. Sve stvari zapravo koje kradu tvoju vjeru. Koje potkopavaju tvoju vjeru. Jer dok god imaš u sebi osudu, dok god imaš u sebi grižnju zapravo, ti ne možeš stajati čvrsto u vjeri jer se smatraš nedostojnom. A Biblija kaže da nas je Bog učinio dostojnima, da budemo sudionici u baštini svetih.
Haleluja. Bog je to učinio. Haleluja. Slava Bogu da Martin Luther to nije učinio. Slava Bogu da Sveti Pavao to nije učinio. Slava Bogu da Petar to nije učinio. Slava Bogu da Marija, Isusova majka, nije to učinila. Nisu ni mogli učiniti. Nisu ni mogli učiniti. Onaj koji je to mogao učiniti, utjelovljeni Sin Božji, je došao zapravo i to je učinio za nas. Da mi u njemu postanemo. Njega koji ne upozna grijeha. Bog umjesto nas učini grijehom. Da mi u njemu postanemo pravednost Božja. Haleluja. Po vjeri u Isusa. Dakle, pismo kaže u Rimljanima 5.1 kaže, dakle, opravdani vjerom u miru smo s Bogom. Haleluja. Haleluja. Tajana je govorila o vezama i dobro je ako imaš veze. Ja ne kažem da je to nešto samo po sebi loše. Imati poznanstva, prijateljstva, dobru vezu, ali Božja veza je najbolja veza. Tajana je to lijepo rekla, haleluja. Božja veza je najbolja veza. I znate, po toj vezi koja je Isus Krist, mi smo opravdani. Haleluja. Dobili smo, Biblija kaže u Rimljanima 5, dar pravednosti. Izobilje milosti i dar pravednosti. Ja moram zaslužiti pravednost. Da vam kažem, to što ti zaslužiti nije ona pravednost koja ti treba. Haleluja. Idemo govoriti zapravo, znači govorili smo pravednik će živjeti po vjeri. Znate, puno je toga zapravo što Biblija govori, što možemo govoriti o tome. Međutim, što zapravo znači taj termin? Taj termin podrazumijeva zapravo da je tvoja vjera ili ono što ti vjeruješ odrednica po kojoj ti živiš. Ti ne možeš reći da vjeruješ, a da ne živiš zapravo ono što vjeruješ. Kada doista vjeruješ, ti misliš, ti razmišljaš, ti govoriš zapravo, ti živiš u skladu sa onim što vjerujem. Istinski vjernik zapravo živi u skladu sa svojom vjerom. Znate koliko ljudi jeste frustrirano kad kažu zapravo, ide u crkvu, ljubi oltare, klanjaju se ovo ili ono nešto slično tome i onda oni meni kažu da su vjernika, tamo pije, puši, psuje, krade, laže, korumpiranu državu, imamo sve sami sveci u vlasti. Pod navodnicima. Razumijete? Zašto? Zato što ne žive vjeru ili oni žive svoju vjeru, a njima vjera jeste zapravo neka druga. Vjera je uvijek povezana s time da nekomu vjerujem. Vjera ne počinje od mene. Mi danas imamo problem da ljudi kažu moja vjera meni kaže. I onda oni odaberu što će vjerovati. I uzmu iz Biblije, ovo ću vjerovati, ovo neću vjerovati. Ili zapravo smisle nekakav koncept i kažu to je moja vjera. Da vam kažem, vjera nije povezana sa mnom. Prvenstveno. Ona je povezana s tim da ja vjerujem nekomu. Vjera se odnosi na to da ti prije svega vjeruješ nekomu. U konkretnom slučaju vjerujem Bogu. Haleluja. Vjera je povezana s Bogom, prava božanska vjera. Zapravo jeste povezana s time da ti vjeruješ Bogu. Ne da vjeruješ u Boga, da Bog postoji, to naravno se podrazumijeva. Ali da vjeruješ Bogu ono što Bog kažeš. A ne možeš vjerovati ako ne znaš što Bog kaže. I ne možeš vjerovati ako relativiziraš što Bog kaže. Ono što ljudi stalno rade jeste da relativiziraju, pa je i nije. I onda dodaju ne znam nija što god zapravo žele. Da vam kažem, to nije ta vjera. Haleluja. Pravi vjernik mora znati što je Bog rekao i što Bog zapravo govori. I ovdje je zapravo taj temeljni stup koji nikad ne treba biti zapravo izmaknut ili pomjeren. A to je da Bog govori kroz svoju riječ Bibliju, da Biblija jeste temelj vjere, haleluja, najviši vrhovni autoritet u svim stvarima vjere. To ne znači da netko ko poučava Bibliju ne govori zapravo ispravno. Recimo crkveno učiteljstvo ili neke stvari iz crkvene predaje, da su one nužno same po sebi
krive ili da su nužno same po sebi ispravne. Ono što je važna stvar, što trebamo razumjeti, jeste ovo, da svejedno Biblija jeste zapravo temelj i Bog nam govori kroz Bibliju. Jedini nepogrešivi učitelj zapravo jeste Biblija, Božja riječ. Haleluja. Ako želimo doista, Šičko nije nepogrešivi učitelj. Kako god se netko zvao, nije nepogrešivi učitelj. Ali zapravo Božja riječ jeste. I Bog ti govori i želi govoriti kroz Bibliju. Sjećate se učenika na putu za Emaus, Gospodin hoda sa njima i govori im i objašnjava stihove zapravo koji govori o njemu. I oni kažu, nije li srce gorjelo u nama? Vel, kad Bog govori, u tvome srcu počne goriti. Ako doista voliš i želiš Boga u svome životu, Božja riječ te presvjedočuje, govori unutra u tvome srcu, gori zapravo. Ja kažem, sjećam se prvi puta kad mi je Bog govorio to, u Jeremiji ili u Izaiji, stih koji zapravo stoji za našu crkvu, od najmanjega postaće 1000, od neznatnog moća narod. Cijelo to poglavlje, znate, kad sam čitao zapravo sve je to gorilo u meni. Haleluja. Tako zapravo Bog govori. Haleluja. Kad čitaš riječ Božju. Ili drugi način jeste, kad si u riječi Božjoj, dođe ti jednostavno misao, dođe ti stih. Rekao sam, prošli put su neki bili zapravo, u Sarajevu smo, okruženo Sarajevo, nema struje, nema vode, nema hrane. Znate, snalaziš se kako znaš i umiješ da iz dana u dan zapravo preživiš. Vode nema, nama se Estera rodila, nemamo vode za piće. Ja lutam okolo po gradu, tražim ne bi li negdje našao zapravo vodu. Vode nema. I znate, u momentu ja spazim u jednom dvorištu, žena iz bunara izvlači vodu. Ali poskrivečke da niko ne vidi. I kad sam ja to vidio, znate, meni u misli dođe stih, dar čovjeku otvara vrata. Iz izreka. I znate, odmah mi misao dođe sa time, idi da uzmi dar, donesi im i dobit ćeš vodu. I ja otrčim doma i ne znam koliko, 100 grama kave sam valjda uzeo, dođem, pokucam na vrata i ja njima kažem, znate što, imam jedan ovdje mali dar za vas, haleluja. Htio bi vam dati to i znate što, vidio sam da imate vode u dvorištu. A oni su skrivali, jer znate što, nema vode. Možete zamisliti, pred njihovom kućom bi bile 100 ljudi. I ovo je problem. Kad recimo, mi smo živjeli nedaleko od pekarne. Tu pekarnu nekoliko puta su granatirali. Zašto? Zato što bi ljudi došli tamo da prime svoju četvrt ili pola ili kruh koliko su imali pravo prema bonu koji su imali. Ljudi zapravo su vidjeli mnoštvo ljudi i onda su granatirali ta mjesta gdje su ljudi skupljeni. I ti ljudi nisu htjeli davati ljudima vodu zbog toga što moglo je njihova kuća biti granatirana jer se ljudi tamo skupljaju. I znate, oni meni daju vode i zapravo sam onda poslije mogao otići kod nje po potrebi za vodu. Haleluja. Međutim, da bi vjerovao, mogao vjerovati Bogu, mogla vjerovati Bogu, trebaš čuti što Bog kaže. Što Biblija kaže? Vjera dolazi od slušanja riječi Božje, riječi Kristove. Haleluja. Kad slušaš riječ Božju, onda zapravo u tvoje srce, u tvoj život može doći vjera. I onda smo govorili o tome. Problem je da neki ljudi slušaju, a ne slušaju. Zašto? Zato što ne slušaju kako treba. Isus kaže, pazite na ovo što čujete. Mjera kojom mjerite, mjerit će vam se. Ne slušaju kako treba. Zašto? Zato što mjera kojom mjera označava zapravo nešto čime ti vrednuješ nešto. Kako ti vrednuješ ono što slušaš? Da li zapravo to promatraš kroz sumnje, kroz nevjeru, kroz samo tvoje znanje zapravo koje imaš? Možda neki slušaju sa predrasudama. I znate što? To što slušaš na takav način ne može donijeti vjeru u tvoj život.
Da bi slušali kako trebamo slušati zapravo otvorena srca, bez predrasuda. I jedna od bitnih stvari, ako želiš biti osoba koja će živjeti po vjeri, mora slušati iskrena srca, bez predrasuda, sa željom da naučiš i da se po potrebi korigiraš u svome razmišljanju, u svojoj vjeri i u svome djelovanju. Jer ako slušaš, a nisi voljna čuti i promijeniti mišljenje ako si u krivu, onda zapravo ne možeš ući u vjeru. Ne možeš ući u stvari vjere. Ona promjena koja se mora dogoditi, prvo se mora dogoditi u našim mislima, a onda zapravo u našem srcu. Jer sjetite se, Isus kaže, riječ Božja govori, vjera je vjera srca. Ako u srcu vjeruješ i ustima ispovjedaš, vjera srca postiže pravednost, a priznanje usta spasenje. Mi želimo vjeru srca, ne samo intelektualnu vjeru, nego nešto što je duboko u nama, zapravo u našem unutarnjem čovjeku, u srcu. I da bi imali tu vjeru, moramo ispravno slušati. Promjena počinje zapravo kroz naše misli, koje su voljne staviti sebe, pod navodnicima, u ruku Božju, da ih Bog oblikuje. Zato ako ne slušamo kako treba, ne možemo imati vjeru. Znate, ja sam rekao prošli put, neki od vas to znate, možda ste bili u istoj situaciji. Razgovaram sa suprugom, ona mi nešto govori, ja sam u mislima negdje drugdje, a pravim se da je slušam. I onda ona kaže, hoćemo vratiti, a ja kažem, a što? Zašto nisam slušao? Isto tako, ljudi mogu doći u crkvu, sjediti u crkvi ili čitati Bibliju ili nešto drugo zapravo. I ne slušaju oni onako kako bi trebali slušati. Koliko puta zapravo slušamo sami sebe u svojim mislima. I slušamo zapravo ono što mi govorimo i mislimo da govornik govori. A ne što doista govornik govori. A ako doista slušaš, tada čuješ što osoba govori, razmišljaš o onomu što ona govori, bez predrasuda i iskreno. Ako si neiskreno zaboravi. Ne možeš živjeti po vjeri. Ako si neiskren ili neiskrena. I ne možeš imati vjeru ako ne slušaš ispravno. A kažem, ispravno slušanje je uvijek pomiješano sa time da si voljna naučiti i promijeniti svoje mišljenje ako si u krivu. Zašto ljudi ostaju zarobljeni? Zašto ljudi ostaju nespašeni? Zašto ljudi ostaju neiscijeljeni zapravo? Znate zašto? Zato što ne slušaju onako kako bi trebali slušati. Govorili smo prošli put o primjeru žene sa tečenjem krvi koja je bolovala 12 godina. Kaže ona znate, i to čula je, nije samo ok, čuo sam onako usput, znate. Ne, ja vjerujem da je ona čula u svome srcu. Čula je onako kao što treba čuti. Haleluja. I vjera je se nastanila u njenom srcu. I ona je reagirala. Govorili smo o tome i prošli put, ne želim ponavljati. Haleluja. Jednostavno trebamo naučiti čuti. 2. Korinčanima 5:8 kaže, zbog toga, 7. stih, zbog toga smo uvijek puni pouzdanja, iako znamo dokle god nam je dom u tijelu, odsutni smo od Gospodina. Zbog toga što živimo po vjeri, a ne po gledanju. Puni smo pouzdanja i najradije bismo se iselili iz tijela i naselili kod Gospodina. Haleluja, naselili kod Gospodina. Ovdje je ponovo termin živimo po vjeri. I onda još dodaje, a ne po gledanju. Što označava termin po gledanju? Naša prirodna osjetila.
naš vid ili naša druga prirodna osjetila. Mi živimo na temelju svojih prirodnih osjetila. Mi procesiramo zapravo sve što dobijamo kroz prirodna osjetila u našem mozgu, stvarajući razmišljanje, vjerovanje, misli zapravo unutra. I na temelju toga zapravo živimo. I naravno to ima svoje mjesto. Haleluja. Naš vid, naš sluh, naš njuh, zapravo doticaj, okus, naša osjetila zapravo nam pomažu da živimo. Haleluja. Od djetinjstva nas uče da živimo po tome. Znate, vičemo djetetu, ne, pazi, gledaj. Sijemo to u djecu, naravno, u okolnostima u kojima je to ok. Međutim, uče nas od početka, od naših malih dana zapravo, da živimo po izvanjskim osjetilama. Međutim, sve to je povezano s naravnim. Ne sa duhovnim nužno, nego sa naravnim. Sa stvorenjem, a ne sa stvoriteljem. Čujemo ljude, vidimo stvari, osjetimo stvari oko nas. Znate što? Naučimo se tako živjeti. Živimo zapravo tako svoj život. Donosimo odluke na temelju onog što vidimo, na temelju onoga što čujemo, mislimo u skladu s time, govorimo u skladu s time. Ono što vidimo, ono što osjetimo, govorimo u skladu s time. I ja ne kažem da je to nužno krivo. Međutim, Bog nas želi povesti iza toga. Haleluja. Mi živimo u skladu sa osjetilima. Ako čujemo neki zvuk, zapravo, mi se prestrašimo. Ako vidimo nešto, mi možemo zapravo se prestrašiti. Naša osjetila zapravo nas usmjeravaju kako da živimo svoj život. A Bog želi da odemo iza toga, da zakoračimo iza toga. Zato Biblija govori pravednik će živjeti po vjeri, a ne po gledanju. Haleluja. Po vjeri, a ne po gledanju. Znate, kad se obratimo i kad želimo zapravo učiti hodati s Bogom, kao što je hodao Henok, kao što je hodao Abraham, kao što je hodao David ili druge Božje sluge, onda moramo naučiti živjeti po nečemu što je izvan osjetila. Ide dalje nego osjetilima. A to je život po vjeri. Da živimo i radimo ono što vjera traži zapravo od nas. Da mislimo u skladu s našom vjerom. Da govorimo u skladu s onim što vjerujemo, ne nužno u skladu s onim što vidimo. Jer kad Abraham zove Saru, Sara, i kad Sara zove Abrahama, Abraham, oni zapravo zovu jedno drugom po onomu što će oni postati, ne po onomu što jesu trenutno. I onda nam kaže Rimljanima poslanica da Bog je onaj koji zove stvari u postojanje. Haleluja. Zove zapravo da govorimo po vjeri, a ne po gledanju, ne po osjetilima. Ovo je važno. Ako želiš dobiti, kaže, vjera je sredstvo pobjede kojim pobjeđujemo svijet. Kad bolest dođe, kad strahovi dođu, kad ne znam ni ja što dođe, kako ćeš to pobijediti? Vjerom. Što znači vjerom? Vjera je zapravo da gledaš ono što ne vidiš, a što je Bog obećao da će učiniti. Što Bog zapravo u svojoj riječi zapravo govori. I pismo kaže da je on uzeo naše slabosti, naše bolesti, da je odnio na križ i da smo njegovim ranama mi iscijeljeni. I onda bolest dolazi i napada tijelo. Što ćeš ti uraditi? Hoćeš li govoriti ono što vidiš ili ćeš govoriti ono što vjeruješ? Aleluja. Korak zapravo izvan naravnog jeste da govoriš ono što vjeruješ. Nema sestre Dudi, ali govorili smo, znate, kad smo započeli crkvu, onda smo prve sastanke imali u hotelu Panorama. I ovo je bila situacija. Imali smo zapravo jedan kazetofon i karaoke mikrofon i na njemu smo zapravo, ja sam propovijedao.
I snimala se propovjed na kazetu, haleluja. I onda znate šta bi se dogodilo? Onda bi se nekako pomiješali signali, onda bi na jednom počeo radio svirati i pjevati. I ja govorim, to je Dudi ispričala pa ja mogu ponoviti. Ja govorim, jednog dana ćemo imati veliki zbor u crkvi, jednog dana će biti puno ljudi tu, a nas je 5-6 tamo, znate. I ja govorim o tim stvarima, a Dudi kaže, a ja u sebi mislim, pa šta je djevu, zar on ne vidi gdje smo mi, šta se događa s nama. Haleluja. Međutim, vjera govori stvari koje će doći, koje će biti, ne ono što jeste. Znate, ja se sjećam neke od prvih frustracija i sukoba koje smo imali u crkvi jeste bilo ovo. Jedan brat dolazi k meni i kaže, mi ne možemo više se sastajati ovdje, mi nemamo novaca da iznajmljujemo prostor u hotelu. A ja kažem, Bog će providjeti. Ja vjerujem da Bog želi da mi budemo tu i Bog će providjeti. On kaže, ne, 20 minuta prije službe, znate, svu svoju frustraciju on je istresao na mene. I sad ja trebam ići propovijedati ljudima. O vjeri, ohrabriti i tako. Haleluja. Međutim, što je bila situacija? Ja kažem, ne, Bog je rekao i Bog će providjeti. I znate što? Nije bilo da Bog nije providio. Bog je uvijek providio. Haleluja. Kad smo uzeli zapravo snimati od sestre Ksenije kazetu, znate, ono što je bila situacija, taj brat je došao k mene i znate koliko je frku napravio. Prvo moramo imati novce pa ćemo onda ići u snimanje. Ja kažem, ne, Bog je rekao da to uradimo, Bog mi je stavio na srce da to uradimo i mi idemo to uraditi, Bog će providjeti novce. Ne, prvo moramo imati novce, ne, Bog će providjeti novce. I znate što, Bog je providio novce. Haleluja. Kad Bog govori u tvoje srce, kad daje obećanje, ti moraš krenuti izvan gledanja. Naravni um kaže, ne, prvo moraš imati novac. Ili prvo moraš imati to. Međutim, kad ti Bog progovori i ti vjeruješ Bogu, haleluja, to često zapravo nije u skladu s onim što tvoj um govori. Haleluja. Bog nam govori. I trebamo mu vjerovati zapravo i postupiti po njegovim uputama. Djelovati po onomu što on kaže. Kako Bog govori? Već smo rekli, prvenstveno kroz Bibliju. Nepogrešivo kroz Bibliju. Haleluja. Ja kažem, u mojoj papirnatoj Bibliji zapravo na prvim stranicama piše, u uvodu zapravo, tamo piše da rimokatolici, pravoslavni i protestanti smatraju Bibliju Božjom riječ. Haleluja. Mi držimo Bibliju za Božju riječ, za ono što je Bog želio reći i prenijeti nam. Haleluja. Kažem, da, definitivno govori i kroz neke ljude koji su crkveni učitelji. Da definitivno je govorio kroz neke stvari o predaji. Ali da vam kažem, i predaja i učitelji su bili u krivu. I proturječili su jedni drugima. Bili su pogrešivi. Međutim, ono što je nepogrešivo jeste riječ Božja. Haleluja. Božja riječ jeste nepogrešiva. I kao što je Martin Luther rekao, crkvena predaja i učiteljstvo često su proturječili sebe. Jedni govorili protiv onoga što su drugi govorili. Međutim, Biblija ne proturječi. I kad su stvari suprotne, suprotstavljene, proturječe Bibliji, koga ću ja slušati? Ja ću slušati ono što govori Biblija. Mi ne možemo graditi svoj život, svoju vjeru na onomu što je nepouzdano. Mi moramo graditi na onomu što jeste pouzdano, a Božja riječ jeste pouzdana. I kad god predaje ili učiteljstvo govori protiv onoga što stoji pisano u pismu, mi jednostavno se trebamo odlučiti za ono što je Bog rekao. Znate, apostoli su bili u toj situaciji. Kroz povijest vjernici su često bili u toj situaciji i dan danas jesu.
Apostol Petar nakon fantastičnog i Ivan, nakon fantastičnog ozdravljenja zapravo u hramu čovjeka koji je bio bolestan 40 godina, stavljeni su u zatvor i onda su dovedeni pred starješine. Djela 4, od 4. poglavlja od 5 do 20, neću sve čitati, ali zapravo je tu taj događaj. Kaže, sutradan se sastadoše u Jeruzalemu i pogledajte tko, upravitelji narodni, koji upravljaju zapravo cijelim narodom, državom, starješine, sve sami zapravo uglednici i onda teolozi. I veliki svećenik Kajfa, Ivan, Aleksandar i svi iz obitelji velikog svećenika. Sve najmoćniji ljudi zapravo u državi. I vjerski i narodno. I kaže, izvedoše apostole, predase pa ih stadoše ispitivati. Kojom snagom ili po kojem imenu vi to učiniste? Onda Petar, pun duha svetoga, reče, upravitelji narodni i starješine Izraela, i onda dalje objašnjava zapravo u Isusovo ime. U 16. stihu oni kažu, ok, izvedite te ljude vanka, da se mi dogovorimo što ćemo s njima. I onda kaže, što ćemo s tim ljudima? Ta učinili su očit znak, poznat svim Jeruzalemcima. Ne možemo ga nijekati, ali da se to još više ne razglasi u narodu, zaprijetimo im da nikom živom o tom imenu više ne govore. Pozvaše i zapovjediše im da nipošto ne zbore niti naučavaju u ime Isusovo. Ali im Petar i Ivan odgovoriše, sami prosudite je li pred Bogom ispravnije biti više poslušan vama ili Bogu. A mi ne možemo, a da ne govorimo ono što smo vidjeli i čuli. Haleluja. Oni su dobili riječ od Isusa, idite i u moje ime propovijedajte evanđelje. U moje ime izgonite zle duhove. U moje ime zapravo činite čudesa. I sada svi ovi ljudi zajedno skupljeni uglednici, teolozi zapravo, visoki crkveni dužnosnici ili vjerski dužnosnici zapravo su tamo i kažu ne možete propovijedati u Isusovo ime. To je proturječno onomu što je zapravo Isus rekao. I Petar kaže, mi ne možemo. Vi sami prosudite kome je bolje pokoriti se Bogu ili ljudima. I naravno da je bolje Bogu. On implicira zapravo, mi ne možemo, a da ne govorimo ono što smo vidjeli i ono što smo čuli. Haleluja. Makar oni bili upravitelji, makar oni bili vjerski dostojanstvenici, teolozi, starješine narodne ili bilo što, mi ne možemo vas slušati. Mi moramo slušati Boga. Haleluja. Ovo je iznimno važno. Jer ako želiš živjeti po vjeri, ako doista želiš živjeti po vjeri, ne možeš živjeti po vjeri ako staviš ljude ispred Boga. Ako njihovo mišljenje, njihove zapovjedi, njihove upute zapravo, njihovu volju, ako staviš ispred Božje volje, onda jednostavno ne možeš imati duh vjere i ne možeš živjeti po vjeri. Zato je važno staviti Božju riječ na prvo mjesto. U sami centar i iznad svega. Haleluja. Drugi predivan vodič koji nam je Bog dao, i ne možemo ići kroz sve ovo, ali želim to svakako spomenuti. Drugi predivan vodič koji nam je Bog dao jeste Duh Sveti. Isus u evanđelju govori, neću vas ostaviti same, neću vas ostaviti siročad. Poslat ću vam pomoćnika, branitelja, kako koji prevod kaže, Duha istine koga svijet ne može vidjeti. On je sa vama i bit će u vama. I onda kaže, on će vas zapravo učiti, uvesti u svoju istinu. Haleluja. On će svjedočiti i on će biti sa vama. Haleluja. Slava, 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 slava Bogu. Isus kaže, poslaću vam drugog, i to drugog znači isti kao ja, a drugačiji. Netko tko dolazi zapravo od Boga. Haleluja. Netko tko jeste Bog, jer Duh Sveti jeste Bog. Haleluja. Koji zna bolje nego ti i ja, koji zna prošlost, sadašnjost i budućnost, koji posjeduje moć. Haleluja. Netko tko je bio nad vodama kad je Bog stvarao svijet. Taj isti netko zapravo. Isus kaže, poslaću vam branitelja.
pomoćnika, ja volim više prijevod pomoćnika. Haleluja. Zato što kad trebaš pomoć u bilo čemu, nema veze koju vrstu pomoći. Haleluja. On je bolji od bilo koga. Haleluja. Mi imamo nekoliko odličnih odvjetnika u crkvi, slava Bogu za sve njih, znate. Ali da vam kažem, Duh Sveti je bolji od njih. Duh Sveti bolje zna protokole, zna kad šutjeti, zna kad reći. Zna kad trebamo dignuti ruke, kad trebamo kleknuti pred Boga. Kad trebamo izaći, kad trebamo... On zna bolje. Haleluja. I znate, čudesno je kako mi njemu nekada ne damo da on nešto uradi i kaže. Haleluja. To je čudesno. Haleluja. Bog nam je poslao zapravo Duha Svetog. On nije ukras, on nije, zapravo znate, kad se kaže u ime Oca, Sina i Duha Svetoga. I onda čujete zapravo za Duha Svetog jedino kada zapravo se izgovara taj blagoslov u ime Oca, Sina i Duha Svetog ili otpust. Haleluja. Duh Sveti je poslan da bude sa nama svakodnevno. Mi ne možemo čitati dobro i razumjeti dobro Bibliju ako Duh Sveti nije sa nama. Mi ne možemo dobro moliti ako Duh Sveti nije sa nama. Mi ne možemo dobro slaviti ako Duh Sveti nije sa nama. Mi ga trebamo u svemu, za svaku situaciju, za svaku zapravo stvar mi trebamo Duha Svetog. Haleluja. I ono što je situacija, crkva je naučila od početka živjeti s Duhom Svetim. Znate, jedan nije prvi nego drugi zapravo problem koji vidimo u Djelima apostolskim 15. poglavlje, sastali su se zajedno sabori u Jeruzalemu, jedno je veliko pitanje teološko zapravo i ono što je situacija tamo jeste ovo, apostoli na koncu zapravo kažu, Duh Sveti i mi odlučili smo ne nametati vam drugoga tereta osim ovoga koji je potreban. I onda govori što? Haleluja. Duh Sveti je odlučio. I Duh Sveti želi odlučivati u našim životima. Zašto? Zato što ga je Bog poslao. I Duh Sveti je tu zapravo da bude naglednik, da bude upravitelj i voditelj crkve. Haleluja. Sjećate se situacije, Filip ima probuđenje u Samariji i usred toga zapravo, kaže, Duh Sveti mu reče, ide u pustinju. Onda on došao je u pustinju i mnogi od nas bi rekli, šta radim ovdje, nema nikoga. Zašto sam došao ovdje? I onda kaže, Duh Sveti mu reče, idi i govori. Haleluja. Vodstvo zapravo Duha Svetog. Ili situacija, Pavao želi ići propovijedati, a kaže, Duh Sveti mu zabrani. Haleluja. Koliko manje problema bi mi imali kad bi slušali Duha Svetog. I koliko više bi pobjeda imali kad bi zapravo slušali Duha Svetoga. A on je došao tu da nas vodi, da nas uči, da nam pomogne. I Duh Sveti nikada ne proturječi sebe. Zato je za nas iznimno važno zapravo naučiti i čuti, odnosno slušati glas Duha Svetoga. Haleluja. Ja kažem, možda jedan od prvih puta što se sjećam zapravo situacije i nisam ni bio svjestan da je to Duh Sveti. Znate, 86. godina u Dubrovniku živim zapravo, jedna grupa se zove Operation Mobilization, oni su došli evangelizirati na ulicama Dubrovnika i ono što je situacija, svi su Amerikanci zapravo, i ono što je situacija, mi smo je vidjeli na ulici, mi smo bili presretni, nitko tada nije evangelizirao na ulicama. I mi smo zapravo otišli s njima u kamp, tamo smo sjedili, pomolili se, malo slavili i tako. Idemo iz kampa zapravo i meni je došlo na srce da ja njima napravim ručak. Haleluja. Ja sam radio kao šef kuhinje tada i ja kažem Jakovu i Kej, ja bi njima rado napravio ručak, jel bi to bilo u redu? I on njih pita, kaže, oni može, super.
Znate, ja sam sutradan napravio sote stroganov, donio im zapravo, poslužili su, oni se pojeli, onda oni kažu ovako. Kaže, ja imam još karticu kojom su mi zahvalili zapravo. Kaže, rekli su nam zapravo da su imali problema sa novcima, da novci koji su im trebali doći zapravo nisu došli i već danima se natežu kako će im prebaciti zapravo te novce i da zapravo nisu imali hrane. I da je zapravo Bog organizirao taj ručak. Haleluja. Ja nisam ni prepoznao da je to Bog. Razumijete? Ali dobiješ u srce želju da uradiš zapravo nešto dobro. Možda da nekome kupiš vrećicu hrane, možda nekome da kupiš cvijet, možda da samo nazoveš nekoga ili nešto. Možda ne prepoznaješ da je to Duh Sveti, međutim on ti želi govoriti, on te želi voditi ako si otvoren ili otvorena. Haleluja. Voditi te. Haleluja. Znate, ja sam, kad sam primio spasenje, jedina želja u mome životu jeste bila služiti Gospodinu. I shvatio sam da ako želim bolje služiti Gospodinu, onda moram biti obrazovan za to. Moram steći znanje, moram učiti. Otišao sam, ponudili smo školu zapravo u Novom Sadu, poslije toga školu u Osijeku zapravo. I ono što je bila situacija, ni za jedno mjesto ja nisam imao niti radost, niti osvjedočenje. I onda je došao Bank sa ekipom i sve pokvario. Haleluja. Kad sam ja vidio što oni imaju, kako funkcioniraju, ja sam rekao ja to želim. A oni su svi došli iz biblijske škole. Haleluja. I ovo je situacija. Jedan brat Janko iz Beograda zapravo kaže, Šičko, ti si lud, ne govoriš engleski, treba ti barem 2 godine da naučiš engleski. Da bi mogao ići zapravo u školu, da zapravo završiš biblijsku školu. Ja kažem, ne, ja idem sada. Haleluja. On kaže, ti nisi normalan. Te kaže 2 godine, nakon 2 godine kad naučiš, u 3. godini možeš ići zapravo u biblijsku. Ja kažem, idem. Znate, nemam sponzora, nemam novaca. Haleluja. Idem apsolutno u nepoznati svijet, za mene tada. 87. godina u Švedsku zapravo, haleluja. I ovo je situacija, ja kažem, ja idem. Nema veze što ne govorim jezik. Znao sam možda par stotina riječi, bez novca, bez sponzora, ja idem. I ovo je stvar, došao sam sa nekim sitnišem što sam imao. I taj sitniš, bila je konferencija, ja sam sve ubacio u dobrovoljni prijevoz, skinuo sam lančić, ubacio u dobrovoljni prijevoz, sve što sam imao. Srce mi je bilo da dajem. I jako meni kaže, Šičko, ti si poludio. Nije mislio ništa loše sa time. Ali kaj, kako ćeš sad živjeti? Evo, ostaješ u Švedskoj, kako ćeš ti izvaditi 400 kruna i dami. I ja odem kupim hrane. Prijatelj jedan Jürgen, njegov zapravo poznanik je studirao i kaže, evo, on će ti dati sobu, otišao je doma, možeš biti u njegovoj sobi mjesec dana. Haleluja. Ja kažem, super, mjesec dana, poslije ćemo vidjeti. Ja sam mjesec dana je prošao i ja danas moram iseliti iz sobe. Prijatelj se vraća, Jürgen mi je rekao, jednostavno moraš izaći, on dolazi natrag u svoju sobu, dao ti je na mjesec dana i budi sretan zbog. Ja kažem, dobro, ja sam spakirao svoje stvari, tražio sam stan, nisam mogao naći. Molio sam, Bože, treba mi stan blizu biblijske škole, zapravo tamo je bio blizu također posao koji sam radio i ono što je bila situacija, dolaze po mene jedan muškarac i jedna djevojka zapravo i kažu, kuda te vozimo? Ja kažem, nemam pojma. Stan nisam našao. Kako nisi našao stan? Pa gdje ćeš? I kaže on, idemo nazvati zapravo jednog prijatelja. I ona zove prijatelja i kaže, 6 ljudi mu je već bilo s biblijske škole koji žele taj stan. Ali kaže, svejedno će razgovarati s tobom. I ja dođem, dovedu me tamo, ja razgovaram s njima i ja dobijem taj stan. Nekoliko stotina metara daleko od biblijske škole. Tu sam proveo cijelu godinu zapravo sa tom obitelji, haleluja. I jednostavno Bog je uslišao molitvu da dobijem stan tamo gdje sam molio zapravo na način kako sam ja želio. Haleluja. I ovo je situacija. Ja sam bio dao aplikaciju u Beogradu zapravo da mogu ostati u biblijskoj školi u Švedskoj. I naravno nisam dobio odgovor brzo, ali ja sam otišao. I ja sam već u biblijskoj školi.
I dolazi mi pismo iz Dubrovnika, jer na Dubrovnik su zapravo poslali odgovor i u pismu prvo uvod, jako nam je žao, znate, pastor Kej piše, jako nam je žao, evo oni su poslali odbijenicu, valjda je to volja Božja za tebe da ne budeš tamo u biblijskoj školi. Ja kažem, na što, idem ja postiti, moliti i tražiti Boga, što da radim sada. Ja sam uzeo post, uzeo sam molitvu, subota je, haleluja, ja kažem postiću i moliti dok zapravo mi Bog ne da odgovor. I negdje oko 9-10 sati ujutro ja molim zapravo pred Božjim sam licem i meni Bog kaže ovako, zar misliš da bi ja za tebe uradio sve što sam uradio da nisam želio da ti budeš ovdje? I stan i posao zapravo. Ja sam otišao bez novaca, biblijska škola se naravno plaćala, stan se plaćao, sve druge stvari se normalno plaćale. Međutim, znate što, ne samo da sam ja imao dovoljno novaca za sebe, nego sam ja povremeno drugim osobama plaćao biblijsku školu i davao financijske darove. Bog je providio da imam više nego zapravo dovoljno. Svjetovan čovjek kaže, ti si lud, ne možeš ići, kako ćeš živjeti, nemaš spoznore, nemaš novac, ne znaš jezik. Da vam kažem, Bog je bolji od toga. Kad Bog govori, kad te Bog vodi, Bog će providjeti. Kažem, bila je situacija negdje, još uvijek je bio početak biblijske škole. Znate, i sad što je situacija? Ja sam radio tjedan dana i ono što je situacija, dobio sam, tjedan dana sam radio i ostao sam bez novaca, još uvijek sam u tom studentskom stanu. I ono što je situacija, ja odem kod mog šefa i ja kažem, čujte, jel bi ja mogao naplatiti ovo što sam radio prošli tjedan? I on kaže, kako da ne idemo u ured, on je inače pentekostalac također, bio je tada 40. najbogatiji Šveđanin. I dođemo u ured, zapravo on mene obračuna s broj sati, pomnoži to sa satnicom i da mi novce, ja potpišem papir i tako. I ja izađem iz ureda u hodnik i ja počnem skakat, haleluja. I on gleda mene i kaže, Šičko, zar ti toliko voliš novac? Ja kažem da si ti gladan kao ja i ti bi volio. Haleluja. Bez novaca. I sad sutradan u biblijskoj školi. Ja sam u biblijskoj školi. I ono što je situacija, ja sam u biblijskoj školi i tamo je jedna sestra, znači negdje oko 600 studenata, preko 600 je bilo, oko 25, ne znam točno koliko je nas bilo internacionalni, mi smo imali posebno na engleskom jeziku. I ono što je situacija, tamo je jedna sestra iz Nizozemske i meni Duh Sveti kaže, dobio sam 500 kuna, otišao sam u trgovinu, kupio sam sebi nešto hrane, znate, i sad ja čuvam novac, pažljivo, dok ne dođe drugi novac. I Duh Sveti meni kaže, daj joj novce. I ja kažem, Bože, kako ću joj dati, ali ću ja živjeti? Ne mogu dati jer ja neću imati. Znate, i ujutro zapravo kako je meni gospodin to govorio, pa do podne, biblijska škola je trajala, do podne zapravo ja sam imao tu borbu u sebi. I to prepiranje i uvjeravanje sa Bogom, ako dam njoj, onda sam ja bez novaca, što ću, kako ću ja dalje zapravo. I ono što je situacija, znate, završila je biblijska škola, ja bježim iz biblijske škole, jer ako je ne vidim, valjda mi Duh Sveti neće govoriti. Haleluja. Ja sam možda otišao 100-150 metara maksimalno daleko od biblijske škole. I meni Duh Sveti kaže strogo i sa autoritetom, vrati se i daj joj novce. I to me je presjeklo. Ja sam stao, okrenuo se, vratim se u biblijsku školu, dođem u kafeteriju, tražim po hodnicima, nje nema nigdje. I već se mislim što ću, sada moram ići na posao, znate, i evo nje dolazi. Haleluja. Ja nju vidim i naravno priđem joj i ne znam da li sam joj dao oko 250, ne sjećam se točno koliko sam joj dao zapravo kruna. Ja njoj dam i ona sretna, hvala, i sutradan se mi vidimo zapravo u biblijskoj školi. Ona kaže, moram ti stvarno reći hvala. Kaže, ja sam bila u WC-u i plakala pred Bogom. Došla je sa 2 djece u biblijsku školu i kaže, ja sam plakala pred Bogom jer nismo imali što da jedemo. I tražila sam od Boga zapravo da nam pomogne. I kaže, onda si ti to dao. I onda mi se zahvalila. Znate, netko zapravo možda prolazi kroz vrlo, vrlo teško vrijeme. I Duh Sveti govori vama da poslušate, da učinite nešto što će proslaviti Boga,
a također i vama biti za blagoslov. Haleluja. I ako ne slušaš, ne čuješ i ne učiniš ono što ti Gospodin govori, onda nećeš ispuniti volju Božju u svome životu. Ali je to pitanje, znate, ti si u takvoj situaciji gdje tvoj mozak kaže, a kako ćeš ti? Što ćeš ti? Znate što Biblija kaže, pravednik će živjeti po vjeri. I izreke kažu, ne oslanjaj se na vlastiti razbor. Uzdaj se u Jahvu svim svojim srcem i ne oslanjaj se na vlastiti razbor. Ponekad naš razum zapravo nas sprečava da vršimo volju Božju. Haleluja. Zato moramo naučiti živjeti po vjeri. Haleluja. Nadvladati sve te strahove, sve te predrasude, sve te misli i zamisli. Haleluja. I živjeti po vjeri. Znate, uvijek je pitanje koga ćeš poslušati. Da li ćeš poslušati Boga, sebe, Ivana, Marka ili ne znam ni ja koga. Haleluja. Vrlo je važno da mi kao vjernici naučimo prepoznati vodstvo Duha Svetoga. Slava Bogu da naš Bog jeste živi Bog. Koji govori da nas vodi nas zapravo. I ovo je situacija. Ovo želim zapravo na koncu reći. Život po vjeri se uči. Mi smo naučili živjeti po gledanju, ali Bog nas također želi da se naučimo živjeti po vjeri. I to je proces, to nije zapravo stanica na koju dođeš i gotovo. Ne, to je proces, haleluja, proces da upoznaš što Bog doista kaže u svojoj riječi. To je proces u kojem ti naučiš prepoznavati glas Duha Svetog za razliku od tvog glasa ili nečijeg tuđeg glasa. Upoznaješ zapravo njega, čuješ njega. Haleluja. I kad ti znaš Božju riječ i kad čuješ Duha Svetog, tada možeš zapravo malo po malo sve više ulaziti u to da živiš po vjeri. I ovo je stvar. Život po vjeri uvijek zahtijeva rizik. Život po vjeri će te voditi izvan tvoga komfora i udobnosti. Bog će te staviti u takve situacije da vidi hoćeš li vjerovati više njemu ili ćeš vjerovati više sebi ili nekome drugome. Haleluja. Vjera nam je potrebna zato što nas Bog vodi u neobičajne stvari, u novu zemlju. Kad je pozvao Abraham, Abraham nije znao kuda ide. Kad je Mojsija pozvao, Mojsija nije bio siguran za put kojim treba zapravo ići. Kad naučimo živjeti po vjeri zapravo, Bog će nas povesti u stvari koje su za nas izazov. Haleluja. Ali znaš što? Ni na jednom koraku tog puta nas neće ostaviti same. I pobrinut će se zapravo da sigurno dođemo, da odrastemo, budemo snažniji i zreliji. I kad naučimo živjeti po vjeri u manjim stvarima, Bog će nas početi voditi u vjeri u veće stvari. Haleluja. Iz vjere u vjeru, kao što stoji pisano, pravednik će živjeti od vjere. Znate, neki ljudi dođu do jednog nivoa vjere i nikad se ne dižu iznad toga. Međutim, Biblija kaže iz vjere u vjeru. Mi idemo iz vjere u vjeru. Na drugom mjestu kaže iz pobjede u pobjedu ili slave u slavu. Haleluja. Mi možemo biti jači duhovno, mi možemo napredovati u Bogu. Nemoj dopustiti sebi da i dalje živiš isključivo samo po gledanju. Pravednik će živjeti po vjeri. Haleluja. Međutim, ovo je stvar i situacija. Bog nas ne sili da živimo po vjeri. Bog nas poziva. Haleluja. On tebe poziva, on mene poziva. On te neće prisiliti da živiš po vjeri. On će staviti izazov pred tebe koji možeš prihvatiti ili koji možeš odbaciti. Ali zapravo pravednik će živjeti po vjeri, je želja njegovog srca. To je ono što on želi za tebe i za mene. I tako zapravo rastemo i urastamo u stvari koje Bog želi za nas. Pravednik će živjeti po vjeri. On će živjeti ono što vjeruje. On će živjeti vjerujući Bogu.
da će Bog zapravo djelovati u skladu sa svojom riječi i izvršiti ono što je rekao. Haleluja. To je ono zapravo što ja vjerujem da Bog govori i želi za svakoga od nas. Nema nikoga koji je izuzetak od toga. To je standard i pravilo u koje nas Bog sve zajedno poziva. Haleluja. I ja bih zamolio ako možemo svi zajedno ustati. Haleluja. Siguran sam da neki od nas već žive po vjeri, barem u nekim područjima svoga života. Međutim, vjerojatno ima i oni koji žive više po gledanju nego po vjeri. Više po tome što oni mogu sačunati, što oni mogu smisliti, kako oni prosuđuju i procjenjuju stvari, umjesto u skladu sa onim što Bog govori. Znaš što, ako si naučila živjeti više po gledanju, ili skroz po gledanju, ja te želim izazvati danas. Ja te želim izazvati da zakoračiš zapravo, da napraviš odluku, da kažeš Bogu, Bože pomozi mi da naučim živjeti po vjeri. Ja želim biti osoba koja živi po vjeri, jer ti to želiš za moj život.